Evo, trenutno smo u završnim pripremama Dobro World Cupa u Osijeku. Moram priznati da sve pripreme teku onako prema planu kako smo i predvidjeli. Za sada se možemo definitivno pohvaliti da imamo trenutno najveći broj, čak bi se usudio reći rekordan broj delegacija koje dolaze na naše natjecanje. Možemo samo za primjer uzeti primjerice njemački Kodbus ili tursku Antaliju, od kojih imamo 50% više prijavljenih delegacija koje dolaze u Osijek. To je sve rezultat dugogodišnje tradicije i uvođenja novih inovacija na sam svjetski kup. Tako se i ove godine možemo pohvaliti sa uvedenim dvostrukim nagradnim fondom za gimnastičare, kao i nagradnim fondom za trenere. To je jedan presedan koji zasigurno olakšava svim delegacijama planiranje kalendara natjecanja, a ono što bi također posebno istaknuli je to da je Dobro World Cup od ovog olimpijskog ciklusa postao kvalifikacijski kup za svjetska prvenstva, kao i za olimpijske igre u Los Angelesu 2028. godine. Hrvatska reprezentacija će ove godine na kupu nastupiti u najjačem sastavu i to će definitivno biti jako velika borba obzirom da dolaze svi najbolji gimnastičari svijeta. Primjerice i Kinezi su nam ovdje ove godine, i Amerikanci, Britanci dolaze u najjačem sastavu, tako da definitivno od 12. i 13. travnja u Osijeku očekujemo jedan poprilično veliki gimnastički spektakl.